Bosanska Dubica, ili kako je sadašnji službeni naziv Kozarska Dubica, smještena je u sjeverozapadnom dijelu Bosne i Hercegovine na desnoj strani donjeg toka rijeke Une uz granicu s Hrvatskom. Dubička župa veoma je stara. Spominje se 1334. u popisu arhidžakona Ivana kada je pripadala Zagrebačkoj biskupiji. U Dubičkom kraju postojali su samostani četiriju katoličkih redova: Pavlina, Ivanovaca, Templara i Dominikanaca. Budući da je to nekoć bio čisto katolički kraj, prije osmanskog vremena imao je čak 8 župa. Može se reći kako nijedno mjesto u Bosni i Hercegovini nije imalo u srednjem vijeku toliko katoličkih crkava i samostana kao današnja Bosanska Dubica i njezina okolica. Nažalost, župa je propala za vrijeme Bečkog rata 1699. a obnovio ju je sluga Božji Josip Stadler 1882. Najviše je vjernika imala 1937. i to 1700. Danas je situacija drugačija. Župna crkva sagrađena 1925. a srušena u ratu, obnovljena je prošle godine. Vjernika ima nekoliko desetaka, ali s obzirom na lagani rast broja vjernika u župi u kojoj je na misu dolazilo desetak vjernika, veličasni Marko Vidović u tome vidi znak nade. Nalazimo se u župi Bosanska Dubica, koja je danas službeni naziv Kozarska Dubica, župi koja je dobila prošle godine novu crkvu, župi posvećenoj uzvišenju Svetoga križa, koja danas ima 75 katolika u 35 katoličkih obitelji. Život raste, ono biblijsko, od kamena podići će djecu Abrahamovu. U ovako maloj župi odaziv vjernika na nedjeljnu svetu misu je više nego odličan. Ima nedjelja kada dođe po 50 vjernika. Djece koje pohađaju župni vjeronauk je 11, od toga 9 za prvu pričest i 3 za krizmu. Ovih dana, točnije 22. ćemo imati prvu svetu pričest u ovoj novoj crkvi i prva sveta pričest u ovoj župi nakon rata. Samo tjedan dana iza toga biskup Franjo Komarica će imati ovdje svetu krizmu za 3 krizmanika. Dubička povijest protkana katoličanstvom zajedno sa župom starom 850 godina jakih je korijena. Ako se ne samo jednom župa dizala iz pepela, to je pokazatelj da nada za obnovom nije neutemeljena. Sadašnji znakovi idu tomu u prilog.